Koji su najčešći uzroci boli lijeve ruke? Najčešći uzroci boli lijeve ruke su slomljena kost i uganuće ili naprezanje. Sindrom karpalnog tunela i srčani udar također mogu uzrokovati bol u lijevoj ruci. Ti uzroci utječu na milijune ljudi diljem svijeta, a neki se mogu liječiti više od drugih. Kada doživite bol u lijevoj ruci, važno je imati na umu da bol može potjecati od drugdje kao što je ručni zglobi ili grudi, pa možda uopće nema problema s rukom. Na primjer, ruka može biti povrijeđena ako je ruka ili ruka oštećena na neki način ili ako osoba ima srčani udar. Slomljena lijeva ruka obično uzrokuje tešku bolo ozlijeđenu osobu u početku, ali ova bol obično nestaje kako proces popravka napreduje slomljeni zglobovi i ruke također mogu uzrokovati bol u ozlijeđenoj osobi. Modrice, oticanje i nježno su klasični simptomi slomljene kosti, a liječnika treba konzultirati kako bi se, ako je potrebno, postavila kost, i osigurati da se dobro zacjeljuje. Može se propisati remen, ili udlaga kako bi kost ostala na mjestu do krpa. Napetosti ili uganuća u lijevoj ruci, zglobu ili ruci također mogu biti krivi za bol u lijevoj ruci na isti način kao i slomljena lijeva ruka. Tijekom srčanog udara u lijevoj ruci može se osjetiti mnogo boli. Dok su prsa primarno mjesto gdje će se osjetiti jaka bol tijekom srčanog udara, često se javlja da bol izlazi u rame i lijevu ruku. Budući da se srce nalazi na lijevoj strani prsno koša, nije uobičajeno da bol zrači sve do desnog ramena i ruke. Sindrom karpalnog tunela je stanje koje je uzrokovano kompresijom živca u zglobu. Jedan od mogućih simptoma ovog stanja je bol u ruci, a često ga prate i peckanje i trnci. Neki stručnjaci sumnjaju da je ovo stanje uzrokovano ponavljajućim stresom, a neki su otkrili da postoji i veza između stanja i ponavljajućeg grada, kao što je korištenje tipkovnice. Tretmani za ovo stanje uključuju velike akcije kao što su kirurgija i lijekovi protiv bolova, kao i terapeutski protezi za zapešće koji sprječavaju savijanje zgloba. Simptomi se ne pojavljuju samo u rukama i obično uključuju prste, zapešća i druge dijelove ruke.